Pepe i Dino, zarađuje se fino, to je naslov ovoga e, videa, vidjeli ste već thumbnail, dobrodošli na kanal Kripto Teme, ako pratite Kripto Teme i Kripto valute, ljudi vi ste na pravom mjestu, danas ćemo se baviti sa ovim mimovima, bit će jedna jako zanimljiva tema, početnicima će možda ovo mnogo pomoći da shvate neke stvari, vi koji ste malo duže u kriptu, vi ste već davno povezali 2 i 2 da je 4, međutim možda će koristiti svima malo da, da ponovimo gradivo, dobrodošli na kanal i odmah ću vam reći, napišite što mislite o ovoj temi dolje u komentar, ako ako ste subscriber i ako stavite like, neki komentar ćemo izvući i možda baš vi osvojite ovu knjigu Kripto Istraga. Vjerujem da će vam biti od koristi 47 ključnih točaka koje ja gledam kad radim Kripto Istrage i vjerojatno da nije bilo njih nikada ne bi našao projekt Hello, projekt na kojem smo rasturili. Tako da svakako poziv svima u komentar napišite što mislite o temi o kojoj ćemo sad pričati, i ako probijemo više od 200 lajkova ide izvlačenje. Ovako. Kako, kako krenut? Meni je to smiješno, znači. Pepe i Dino. Pepe i Dino zarađuje se fino. Dobar je slogan, ali ovaj, o čemu se ovdje radi? Zašto mjenjašnice? Evo ja sam malo prije vidio jedna velika kripto mjenjačnica nećemo ih sada reklamirati, nije ni važno. Breaking news, kao. Breaking news. Od sutra Dino dolazi na našu mjenjašnicu. Tradanje se otvara u toliko i toliko sati. Depozit možete raditi od toliko i toliko sati. Velike vijesti, tisuće lajkova, tisuće šeranja jučer gledam jedna velika mjenjačnica ispričava se svojim ljudima koji imaju nalog na toj mjenjačnici jer malo kasne kao mi danas kao ulistavamo pepe pepe napokon dolazi na minjašnicu. deseci tisuća pomahnitalih investitora trpa se lova unutra ide tdmu, mu nitko ne pita uopće uopće niko ne postavlja pitanje koji je utility, koja je svrha, koliko ima, koliko ima uopće u, u likvidnosti, koliko ima novca i, t, i tako dalje i tako bliže. Niko ne postavlja pitanje koliko prvi novčanici kontroliraju ovaj tokena i tako dalje. Neki kažu pa nije puno 10-15% ako neko ima. Kako nije puno prijatelju 10-15% pogleda likvidnost? Pa znači ti frajeri da prodaju projekt, projekt je ugašen, završen. Međutim, nećemo sada ni o tome pričati. Ja respektiram i poštujem i vaše odluke ako ste vi odlučili stavljati novac unutra. Ja vam želim svu sreću, želim da zaradite opaku lovu na svim tim projektima. Međutim, zašto se mjenjašnice otimaju, zašto se mjenjašnice natječu koja će prije staviti Dino, Pepe i takve? Znate zašto? Zbog volumena trgovine zbog volumena trgovine. Minjašnice, kako mjenjačnice uopće zarađuju novac? Pa nisu to humanitarne ustanove. Mjenjašnica vam stavi neki token u ponudu, vi ga kupujete, neko ga prodaje. Vi ga kupujete, neko ga prodaje. Vi ga prodajete, nekoga ga kupuje. Uvijek je s druge strane netko tko treba kupit nešto od onoga ko prodaje i uvijek je netko ko treba prodati da bi netko kupio. Ako nemamo ta dva lika, u igri, mjenjačnica nema svoju svrhu. Međutim, mjenjačnica zarađuje na svakoj transakciji, na svakom trejdu. Svaki put kad netko proda pepe, mjenjačnica zaradi. Jedan mali fi. Svaki put kad netko kupi pepe, mjenjačnica zaradi jedan mali fi. Što znači, mjenjačnice, da bi imale svoje milione, kamione, avione, da bi zarađivali toliko koliko zarađuju, mjenjačnicama treba volumen. I svaka mjenjašnica će svaku šitaru, svaku brmblu, s svako ludilo koje netko osmisli u listat, ako postoji veliki following, velika zajednica ljudi i velika želja ljudi, ono kad svi pomahnitaju za velikim profitima, velikim zaradama, kad, kad, nastane FOMO, kad krene trpanje. I zato će sve mjenjašnice vjerojatno staviti Pepe, i zato će sve mjenjašnice vjerojatno staviti Dina i ostale brmble i šitare koje god se pojave na tržištu, kao i onda kad je bilo uh, dođ. Znate i sami do koliko je dođ išao. Ljudi su ostali bez miliona i miliona dolara na dođu. Neki su zaradili milione i milijune dolara. Međutim, veliki broj ljudi je izgubio sve u životu jer su kupovali u FOMO, kupovali na vrhuncu i tako dalje. Mjenjašnice su i tada zarađivali novac i kad su ljudi prodavali i kad je nastajao panic selling i kad su ljudi bili i duplo u minusu i išli prodati da spase bilo što, oni su i tada zarađivali na fiju. Mjenjašnica uvijek zarađuje. Uvijek. I zato sad mnogi se pitaju zašto Binance nije propao, pa rekli su nam u 11. 12. mjesecu Binance propada, katastrofa i tako dalje. Otkud njima novci da, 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 jedna do dvije milijarde dolara dnevno su ljudi povlačili s Binance-a, Binance je sve to isplatio ljudima i dalje posluju. Zato ljudi ne postavljaju pitanja kako mjenjačnice zarađuju zaista novac, a zarađuju ga na fiju. I zato sve dok je menjašnica koje žele zarađivati, koje žele uzimati velike novce na ljudima koji se ne žele educirati, koji žele trpati i misliti da će baš njihov projekt ići ovako liftom. Znači kako lift ide? Lift ide ravno gore. Znači nema tu ono korekcija, nego oni ljudi očekuju da će sad oni staviti 30 dolara kao što su vidjeli da je taj netko tamo stavio i on je otišao to I niko neće postaviti pitanje, a da li je taj netko možda kreator? Da li je taj netko možda brat od kreatora? Da li je taj netko kad su podijelili sve svoje novčanike rekao, ma idem još i sam kupit za 20-30 dolara? I ok, sve super, sve pet, lijepo izgleda priča, kao što je lijepo izgledala priča sa Dogecoinom kad su mnogi napravili stotine milijuna dolara i to su priče za naslovnice koje donose čitanost, koje donose klikova. Međutim, znate koje su priče koje ne donose čitanost, koje ne donose klikove? Milioni ljudi koji su ostali bez svega. Tako da budite oprezni kad vidite ovakve vijesti. Breaking news, još jedna mjenjašnica ulistava neku brmblu, neku šitaru. Mjenjačnica će sigurno zaraditi. A vi se zapitajte hoćete li vi.